voditi izložbu Josipa Vanište, umjetnika koji jedinstvenim pristupom umjetnosti znatno pridonio načinu na koji će sljedeće generacije poimati stvaralaštvo. Izložba je zapravo temeljena je na radovima iz fundusa i predstavlja jedan sažeti uvid u njegov bogati stvaralački opus, u kojem su i crteži, slike, objekti, korespondencija nastaje u proteklih 70 godina. Posebnim veseljem mogu najaviti konferenciju koja će se održati početkom 5. mjeseca, a posvećena je stvaralaštvu Julija Knifera. I konačno, zahvalila bi se Hrvatskoj radio televiziji, obzirom da su ušli u partnerski odnos sa nama, vezano za realizaciju izložbe, i na izložbi ćete imati priliku vidjeti dokumentarne emisije posvećene upravo ovim umjetnicima.